O, nevjerojatno. Ti kad pogledaš, u, u Zagrebu ima par dobrih koktel barova. U Beogradu ih ima 150, Da, Ali ono što mislim da je problem, ta neka glava. Taj prko sina. Kokteli se piju u Hrvatskoj, hvala Bogu, opet je taj nekakav rast pijenja koktela do devetog mjeseca čim krene padat kiša, čim se malo vani pogorša vrijeme, kola. A i opet si nekako kao barman kad radiš na šanku si stalno sa ljudima, uvijek si ispred ljudi i nemaš taj neki, ajmo reći, problem u komunikaciji. Dead Rabbit i I na koji način ga oni komuniciraju prema gostu? Pa u principu ga... Pozdrav svima i dobrodošli u Tipsi Podcast. Danas je sa nama čovjek koji je 54 puta bio prvak u natjecanjima vezanima sa koktele, 4 puta je bio prvak Hrvatske i jedanput je bio vice prvak Europe. Ne, svijeta, pardon. Svijet. Danas je brend ambasador svih badelovih proizvoda i profesor je u ugostiteljskoj školi, što je savršena prilika da ga pitamo milijun pitanja vezanih uz naše gostiteljstvo, naš turizam i tako dalje. Mario Majcen, dobrodošao, stari Buk. Evo, šapica si za dobar podcast. Jesi mi dobar. Hvala, hvala što si me Jesam, jesam, jesam. Pitanje prvo, naravno, većini to postavim. Kako si se uopće našao u gostiteljskim vodama i kada je sve krenulo? Kako sam se našao u gostiteljskim vodama? Pa evo, iskreno reći ću ti slučajno. Slučajno da doslovce slučajno ja sam ti upisao naravno osnovna škola je bila ono tamo da se prođe uh -huh. nisam baš bio voljan učiti nešto pretjerano i onda mi je bilo svejedno što ću upisati uh -huh. i onda sam ti upisao pošto mi stari ima autolimariju upisao sam za autolimara i doslovce sam došao prvi dan u školu i ispred one selske gimnazije takozvani <laughs> znači nema natpisa uopće koja škola nego je samo pisalo zabranjeno unošenje oružja I, i ja nešto. sam se okrenuo otišao doma dosta. Mm -hmm. I rekao doma stara je ovoga, gle, ja to neću, negdje drugdje me upiši, kako god znaš i umiješ. I onda ono, kemijali svašta nešto i uspjeli su me upisati u gostinsku školu. Meni se to na prvu stvarno jako svidjelo. I u principu od onda sam definitivno zaljubljenik u cijeli taj posao i ono, živim taj život, ajmo reći I kad si završio školu uspješno, jesi ono krenuo raditi ili koji proces bio? Pa ja sam ti imao sreću, evo, recimo što se tiče tih koktela, mislim da je danas puno, puno lakše napraviti nekakav uspjeh i, i dići se u cijelom tom poslu u odnosu na tadašnje vrijeme. Mm -hmm. To ti govorim tamo negdje dvije i treća, četvrta. Ja sam pogledao onog Tom Cruza u filmu Koktel. Mm -hmm. I to mi se super svidjelo. I to ti govorim prvi razred srednje škole, znači negdje ono 14-15 godina. Mm -hmm. I krenuo sam u tom nekom smjeru. Tako da sam ja odmah i u školi već se počeo natjecati ta neka tadašnja natjecanja koja su bila po međunarodna školska, svašta mm -hmm. nešto. I u principu sam počeo raditi već sa nekih 15 i nešto sitno, blizu 16 godina. Počeo sam raditi u tadašnji Hemingwayu koji je bio da, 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 da. gore na Tuškancu i tad je ono, to bio sigurno najjači koktel bar u, u Hrvatskoj. I malo po malo, malo po malo, ono, stjeca to nekako znanje i iskustva i ajmo reći dalje napred. Ovom. Da, da, da. Jako dobro zvuči. Znači, prosišao si, ajmo reći, sito je rešeto. Od, od A pa jesam, da, i sviđa mi se u, u tom nekom mom Nazovimo razvojnom procesu Znači imao sam dva mentora, znači imao sam mentora u lokalu gdje sam radio, imao sam mentora U, u školi, ono koje bih definitivno Spomenuo, gospodin Slavko Ratkajec, većina ljudi koji su završili u, gost, u gostiteljsku školu će znat da je on, ono Živa legenda, čovjek je napisao sve knjige za ugostiteljstvo koje postoje za škole Ono stvarno Alfa što mm -hmm. se toga tiče, ovoga ali imao sam i super sreću što u principu tada to još nije bilo toliko, ajmo reći pod popularno. Uh -huh. Pa je ono, mogao si se puno lakše izdići. Ali je bilo teže jer nije bilo youtube nije bilo tih nekih stvari. Ono, ja se sjećam kad sam krenuo sa tim flerom, doslovce sam žico doma da mi kupe, ima jedna škola u, u Kanadi, Extreme Bartending mislim da se zvala, još su video kazeta bili da mi kupi te kazete. To je danas ono, red veličine, ne znam, jedan taj paket kazeta od par komada je košto bubal, Sad 200 eura. Izu, Brutalna izu, lova, a kazeta je tu nešto, to je ono, 40 minuta, 50 da, minuta, da, da. To, nešto tu nešto puno. Tako je bilo puno teže ovoga nego danas. Hop, kad nešto želiš. To je to. Znaš šta je još najfacinatnije, što si ti prije, da bi došao uopće raditi u neki kafić ili bar, recimo vratimo se 10-15 godina nazad, ti se doslovno morao žicat. Da, da radiš. Da, da, da. A danas, ne znaš, nosiš statno, dobiš 1000 i nešto euro plaća. To je problem. To je da. ogroman problem i žalosno. A žalosno. dobro, naša sreća što ovoga nismo turistička zemlja, pa nam to toliko ne, ne znači. <laughs> A da, da, živimo od pšenice. Da, A da, tako. naravno, Slavonija je, bogom dana, koliko tamo se toga uzgaja da ne treba turizam uopće. A reci mi, se... znači, taj dio si ono, preživio i to, kada si se ono u potpunosti isprofilirao u čovjeka koji ono vlada materijom brutalno, znači u svojoj, ajmo reći, struci, pozivu, kako god. Pa gledaj, ja sam kao barmen radio nekih 17 godina, otprilike iza šanka i čovjek i dalje uči svaki dan, ono ne, nešto novo naučiš, ali da mogu reći sa sigurnošću da sam ono bio spreman, da sam ono siguran u sebe, pa sigurno nekih, 5-7 godina otprilike uh -huh. Kovanja tog zanata nazovimo to tako da, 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 da. A koliko, ti, koliko si se educirao U tom cijelom periodu Pa jako puno znači ja sam završio i srednju ugostevsku školu završio sam i dvije škole za barmene I kažem tada je bio problem pa nisi mogao imati toliko tog materijala pa ono uh -huh. doslovce Ideš na natjecanja, Kemijaš s ljudima pokušavaš nešto novo od njih naučit da, Što da. je puno puno teži nekakav put ali ono svakom prilikom kad god od ivenata do razno raznih gostovanja tada što su bile ono u Hrvatskoj prezentacije razno raznih brendova njih da ambasadora ono niti jednom malo, te ne nisam propustio ono, sve to sve je to. Da. to je to je to je odlična poruka svim mladim ljudima da jel ti master klasovi su zapravo besplatni ti možeš doći na njih samo se neko možda treba pozvati ili se trebaš sam pozvati, kako god, doći ćeš tamo. Naravno, od svakog tog master klasa ćeš nešto pametno naučiti i nešto ćeš, ono, saznati. Ono što je, recimo, nekako u tom mom dijelu odrastanja, nazovimo, bio problem, uh -huh. znači, ja sam se prvenstveno nekako gurao kroz taj flair. Uh -huh. Tu sam i bio, ono, po tim i osvajao. Ali bio problem što su ljudi percipirali flair kao nekakvog, nazovimo, cirkusanta koji sad tu baca boce i ne znam ništa. Jako puno ljudi je na kraju, jako puno barmena, nažalost, takvih je bilo. Ali moja neka definicija flera bi u principu bila da je to magični dodatak za privuć gosta na šank i onda kad ti gost na šanku trebaš mu prodati ono zašto je i došao. Da, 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 da. Tako da je osnova definitivno nekako ono temeljno znanje o cugi, o koktelima i općenito da. Ovo... o samom proizvodu. Da, ovo što smo sad i pričali na kraju. Ne ti boca boce, puhat vatru i onda mu isporučiti Tdvito, da. To, to, tak ne ide. Teško. A recimo, kad si, kad si postao profesor u Gostinskoj školi? Prije, prije pet godina, mislim da 2019. sam počeo. Je, Da. Pet godina već. I koji je tvoj, ono, ajmo reći, odjeljak? Šta učiš sve te mlade ljude? Pa moj predmet se zove Gostinsko posluživanje i nazovimo da im je to glavni predmet u strukovnoj školi, odnosno u Gostinskoj školi, za konobare. Znači Aha. oni kad upišu, to im je ono glavni, glavni predmet. Oni ga imaju sve tri godine i uče apsolutno sve od samih početaka, od uh, organizacije, posla Jesu znači i nekakvi pomoćni poslovi, poliranje, pranje do kasnije, flabiranje I, i tatarski biftek i kokteli i posluživanje da, da, da. na razno razne načine. Ono doslovce nešto da kada završi školu da jednostavno bude kompletan. E sad opet ovisno da. o tome koliko njih to zanima. Aha, znači misliš da je dalje ima koje su ono samo da nešto završe upisali? Nažalost ima ih dosta. Ima ih dosta, to je to je veliki problem jer u principu ugostiteljska škola ima relativno nizak bodovni prag upisa i onda se upisuje i dosta djece što eto samo da nešto završi. Ima jedan dio određeni djece koji upisuju zato što im roditelji imaju nešto pa je ono logičan slijed da to nastave mm. i jedan postotak naravno onih koji to stvarno zanima ja se sad pitam kako to, evo Hrvatska je, ne daje samo turistička zemlja, nego nam je većina BDP-a e, turizma. Da, ono 30%. Da, evo tu smo, ja sam čuo 29, ali dobro, 30. Zaokružimo, tih koja milijardica, kaj je to za nas. E, I sad, evo, ja se pitam zašto, znači turizam podrazumijeva ugostiteljstvo u ono, u glavnom dijelu. <laughs> Jel nisi samo, uh, nemamo mi piram, imamo more i onda ljudi kad se kupuju idu popit koktel, kavu, idu nešto poslije neko, Ko bi rekao da to ljudi rade? I zašto zbog toga mi imamo ono, ne znam koliko, malo polaznika u gostijskoj školi, pola njih to uopće ne zanima. Uopće država ne baca naglasak na to da motivira te ljude da upišu u gostijsku školu i da onda postanu nešto kao, kao što si možda ti ili Fičo, ili drugi Fičo, da dođu do te razine da naprave nešto Pa Mislim da je ti je odgovor onak brutalno jednostavan. Ja sad želim raditi kao novinar. Ne mogu, nemam školu. Želim raditi kao frizer. Nemam školu. Želim raditi bilo šta. Nemam školu. Ti studiraš matematiku, pa zašto ne bi ti u svoj studiji lijepo vikendom radio kokonobar? Znači, svi mogu raditi kokonobar apsolutno svi i nema nikakvih pravnih ograničenja ono da to ne smije to je prva stvar. Druga stvar, gledajući povijesno mislim da bi to bilo najveći problem. Znači ugostiteljstvo ako idemo račlanit, znači ugostiti gosta. I prioritet je gost. Uh -huh. Jel ja znaš ko je vlasnik McDonalsa? Znam. Ok, slučajno. 99,9% devetdevet posto ne zna. devedeset devetdevet ljudi ne zna da ko je vlasnik nebitno bilo kojeg takvog svjetskog brenda. Nemaš pojma. Da. Kod nas je najbitnije ko je gazda lokala. I kog će on počastiti. Tako je. kojim će autom Tako dakle, je. Opće je nebitan gost. U rijetkim slučajevima je gost tu prioritet. U većini slučajeva je to da, naravno, gazde zarade, što je ok, ali ono, nitko od njih se ne bavi ugostiteljstvom. gostiteljstvu. Svima je to nekakav usputni posao, zanimljiv posao, ok, tu će se okrenuti neka lova, što je problem. Znači najbitnije stvari su edukacija. Mi uh -huh. živimo od gosti, mi smo tu za gosta. Tako je. A ne da bi, ne znam, eto, nas par bilo zadovoljno i ne, da. sretno. I zadovoljno. A reci mi, pro, proput svijeta, jel' tako je vani ili su stvari ne, e, drugačije? Ne, definitivno nije tako vani. Definitivno. Opet, ovisno od države do države, ovoga... Ajmo izbaciti Balkan. Ma <laughs> dobro, Balkan je, Balkan je priča za sebe. Mi smo što je meni nevjerovatno, znači cijeli svijet nekako se ugleda na zapad, mi na istok. Da. Ono što je fora bilo prije 15 godina u Beogradu, to je nama sad fora. Ano. Nevjerovatno, ti kad pogledaš u, u Zagrebu ima par dobrih koktel barova. U Beogradu ih ima 150 prilike. Gdje god da odeš, ono, možeš nešto vidjeti. Tu je da. dalje fora, znači kokteli se piju u Hrvatskoj. Hvala Bogu, opet je taj nekakav rast pijenja koktela do devetog mjeseca. Čim krene padat kiša, čim se malo vani pogorša vrijeme, viski kola, čaj. Pa ono, da. Tak, daj mi bocu, da. To, to je to. Da. Zašto je to tako? Šta nam fali? Što fali u našoj glavi? Da ne bude tako. Mi smo najpametniji narod na svijetu. Znači, Hrvati, kad prosječan Hrvat kad se rodi, on je, naravno, nogometni izbornik. To. to Epidemiolozi smo bili svi. Svi smo o potresima znali sve, da, a realno ne znamo niš. ništa, ništa ne znamo. Znači svaki Hrvat kad ode van, van i napravi nešto. Jer onda nije u svojoj zajednici, onda se trudi. Na kraju krajeva smo izrazito talentirani i ono sve šta je Hrvatska dala svijetu to je nevjerojatno, Tesle, Kravate bla bla bla. Ali ovoga tu smo nekak, nemam pojma. Da, negdje smo i jesmo i nismo. A opet imamo tu predivnu obalu Znači, ta tako nešto, ne znam Ovo je nam no, je oči... slučajno, bogom dana. Da. Ne znamo iskoristiti, nažalost. Da. To je, evo, ću primjer, pita si, da li je usluga takva vani? Apsolutno ne, evo, prošla godina situacija. U New Yorku, znači, sjedam u neki bar, u shopping centru koji nema veze s vezom, koji ono, po defaultu bi trebalo biti iš posebno. Mm -hmm. Jedna od boljih usluga u životu. Znači, sjeo na šank, naručio pivu, žena radi doslovce u borosanama nekakvim, nisu borosana, ono nekakve klompe, ona je mene jedno 20 puta pitala o sve u redu, svaki put na drugi način, izrazito simpatično, osmijeh od uha do uha i jednostavno je nepotrebno opće pitanje da li ćeš ostaviti tip. Naravno da ćeš ga ostaviti. A vidiš, dobro, ameri su specifični, taj tip je ono, nešto od čega oni žive cijelo vrijeme. Ali oni su izmislili u Znači, ako gledaš, općenito bar i barsko poslovanje je krenulo iz Amerike, još od doba kauboja je indijanac, bar bi u, u nekakvom prevodu bila barijera, odnosno zaštita osobe koja radi iza bara od ovih pijanih kauboja da ga ne rok, da, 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 da. Znači sve od njih krenulo i kokteli i ono prohibicija i cijela ta priča da to da se ne ponavljamo, to vjerojatno već znamo, ali ono, i onda mi tu ipak imamo nešto malo više Da, za da. da ne pljujem toliko, toliko po nama, mislim da imamo jako puno dobro ga zadat, ali isto tako mislim da bi se trebali svi malo više educirati, malo više probat bit morač, ponizniji, poslušat možda neki savjet i, i ići u tom smjeru. Da. Ono što je dodatni problem kod nas, što dosta ljudi, ono dosta što sam već spomenuo, uz fakultet će on sad nešto malo raditi, svi to gledaju kao privremeni posao. onda ne želi niti ulagati u to, jer eto, to mu je privremeno. I onda nakon 5-6 godina skuži da mu je ok taj tip i ono i okolina ovo ono, ali 5 šest godina se nije radio da išta nauči, jednostavno je on u glavi ostao takav i on neće više nikad naučiti. I on će takav biti do kraja. I to je veliki problem. <laughs> ja znam što je meni znanje i edukacija uh, donijela. Znači ja ti mogu reći, ja kad sam došao ovdje radi prije deset godina, dakle prije svega sam bio dostavljač, skladištar, ali dok sam ja došao Kaj do prodaje, živjeti meni, odličan je By the way, by the way, whisky well, single malt. A, ono što sam htio reć, dakle, ja kad sam se zaposlio mene najbolje vino bilo Vranac i to mi je valjda bila jedna crvena vina koju sam probao. Jebi ga onda kad dođeš, kad pričaš s nekim ko zna, neko ko ti je mentor, što sam ga ja imao, kad ti otvori sve te boce, kad probaš, stari, nije, ima je, nije, nije ima je Vranac je druga... ribar, sve šta postoji ti si jednostavno ono, gotov si, tebi je, meni je svijet ono, ja, ja, sam tek onda krenuo, kužiš, da krenem učit, i onda kad sam počeo učiti o vinima, pa kad sam se prebacio na, na jap, mm -hmm. to je meni to je bio spektakl, a di sam, zagreba sam. Da, da, ma naravno. Zagreba sam, a svaki dan nešto pokušao naučit, i mislim, scena je fenomenalna, tako da hoću reći, uh, svima, ono, to ako si, eto, i ako jesi privremeni konobar, stari ili nešto drugo, možeš se dodatno educirati i vjerojatno ćeš u tome ostati kad skužiš kakva je ljepota tog posla. Te malo vratim na školu, prva rečenica koju ja klincima kad dođu u školu pokušavam utuviti u glavu, uh -huh. da je apsolutno nebitno čime ćeš se ti baviti u životu, hoćeš sad ostati u struci ili nećeš, ali ono što je najbitnije je da pokušavaš da si u tome najbolji. Da pa prvo budi najbolji u kvartu, pa u dva kvarta, pa u gradu, pa dalje i daj Bože ono, da si stvarno aha, top. Aha. Pa sada ako si ti najbolji tokar, najbolji strojobravar ili ne znam, limar, pokrivač, barmen, kuhar, stari ti ćeš zaraditi, bit će ti dobro i bit ćeš cijenjen i bit će ti, ćeš zadovoljan. Da. A ako si ti prosječan bilo šta pa i neurokirurg, ti si prosjek. Ti si, si prosjek, da. Nećete ljudi cijeniti. I to, to da ne dobla. mora... Sigurno ćeš zaraditi. Ne mora, pa da, na kraju krajeva radim u školi pa znam kakva je situacija. E, meni ono što je nemoguće, gledamo kroz neke upise u, u devet mjesecu, meni je nemoguće da netko ima pet nula. Jer pet nula prosjek je izvrsnost. Uh -huh. Pa mislim, znaš i sam, sjeća se kad si su Sjeću, u školu, da. nemoguće da netko tko je bio vrhunski iz matematike, kemije, fizike, da zna i vrhunski pjevat pa da ima pet iz glazbenog i da je brutalan u tjelesnom pa da ima pet i da ono crta ko Michelangelo pa ima pet. Da. Stari nema, onak je štrebero, ne zna ni trčat, ne zna, ništa ne govorim loša, ali kuš u kojem smjeru. Znači nama je samo bitna ta nekakva ono 5-0, i onda odi, molim te, u gimnaziju obavezno, isto tu završi s 5 i onda upiši faks i onda skužiš da to biti nije za sebe pa odustaneš pa odeš negdje drugdje. Općenito je taj sistem ocenja. Znači ti... Ne, ba, katastrofa. Ti ako imaš od pet, ne znači da znaš crtati. Ti si naučio teoriju. Isto iz glazbenog. Pa jesi ti na glazbenom pjevao? Ja nisam pjevao na glazbi. Ja ne. sam pisao ovo, kak se... Zove... Do, re, mi, to I to je to. No. <laughs> Mislim, odlično, odlično I taj, znači, taj sistem uh, nema baš puno smisla. I na kraju si odlično pogodio poantu, znači ti nakon toga na faks, što zbog ocjena, što to što te roditelji forsiraju, znači moraš društvo te forsira, moraš ima fakultet, moraš ono, moraš ono, a zapravo si možda ono, jeben za atletiku. Da, u principu On, je... Prepone, u principu je ono što svi govore, znači najbitnije je da radiš ono što voliš. Evo daći ti primjer, ja kad sam opisao faks taj pedagoški što sam morao da bi opće počeo raditi u školi, uh, jedan od predmeta je bio povijest školstva povijest edukacije, tako nešto, se ne sjeća kako se zove. Mm -hmm. znači ja sam i u osnovnoj i u srednjoj školi mrzio povijest to mi je toliko dosadno ono učenje je godina na pamet da stari ne da mm -hmm. i sad ja na faksu imam nekakvu povijest uh, za vrijeme nemam pojma grka rimljana kak su to mora biti dosad ali na studiju. profesor stipe ledić je rođen za to znači on kad je pričao o tom, ja sam imao osjećaj majke mi da sam bio s tim grcima tamo, ja sam gledao ko u najnoviji film, neki ono blockbuster, brutalno, brutalno, da još priče, molim te, ono baš je to. Da, Samo u da, da. principu poanta, evo, čovjek to voli radit, želi to raditi i dao si je malo više truda, nego ono suhoparno čitanje i sad ćeš ti iz toga nešto naučit. Ti je ista stvar ko da, da. ti sad u školi, zato što je neko nekada u ministarstvu napisao da se on sad treba pročitati toliko i toliko knjiga, ako ne pročita on će biti glup, zašto? Da, da, da. Ja se sjećam vlaka u snijegu. Ja se sjećam bijelog jelena i to je to. Pa, I, to ja ne znam to uopće to je, je slikovnica, ali tako, Viktor? Jebate, to nije sam ono što me zanima, znači ne, nema no. potrebe neke stvari koje ono, nema potrebe. Opet evo primjer, nije, mislim da školstvo nije dovoljno posloženo, pogotovo u, u strukovnim školama. Imaš, sad znači, da ću dati primjer matematiku. Četvrti razred hoteljeri koji su, ono, nakon toga upisuju fakultet turističke bla, bla, bla ili nešto drugo što ih već zanima. Mm. I ja sad, pitam to i stalno, ali ajmo reći sad nedavno, pitam jednog učenika, koliko imaš iz matematike? Pet profesore. Bravo. Koliko je, koliko se toči, koliko je doza alkohola kad se toči u Hrvatskoj? 0,03. Super. Imaš litru pelinkovca, koliko možeš doza istočiti? Pa dobro, ne znam to. Nek si ti naučio binome, nome trinome, i gluposti da, da, da. koje ti nikad u životu neće treći. Ovo je ono, dijeljenje, realno. A, znači, Bazi, sto na tri, koliko je. je da. <laughs> I jedan od primjera, ili 24 pive su male u gajbi, koliko ima u tri gajbe. Ne, ne zna, ne zna, ali zna jednadžbe, izračuna zraku od mjeseca do ne znam. Da, puno paradoksa, rekao bi se. Da. Ali dobro, ti si evo čovjek koji to može reći s prve ruke, da, to je nevjerojatno puno stvari. Mislim da se ide u dobrom smjeru da bi se neke te stvari mogle promijeniti, da, da to ima nekog, nekog smisla. Kod mene je skroz drukčija situacija kad sam došao raditi u školi, jer ja sam već 17 godina radio sa ljudima. Imao sam, prije sam im predavao na Pučkom učilištu, imao sam svoju školu za barmene, a i opet si nekako kao barmen kad radiš na šanku si stalno sa ljudima, uvijek si ispred ljudi i nemaš taj neki, ajmo reći, problem u komunikaciji. Ja osobno nemam ni problemu s ramom, nemam s rama za ništa, ja ono, Sjećam se kad sam krenuo trenirati, ja sam uvijek gađao taj prvi, prvi, maj na Arunu kad je milion ljudi, ono, još je bio onaj MP3 mini player, kak se zvao, slušalice u uši, žongliraj tamo da te svi dođu malo da te pitaju, ali onda kad staneš na stage, <laughs> nemaš problem, da, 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 da. Što, je, što, je, dobro, a s druge strane imaš brdo tih nekih profesora, sad ne mora nužno biti u, u, našoj branši, ali ono, di god, di on doslovce imao škola 5.0, osnovna, srednja, opisao fakultet, sve da. prošlo s i on sad, naravno, ima sve uslove da počne raditi, dođe tamo i sad ćeš ti vidjeti. Te mene cijeli, cijelo da, školstvo, sad ću ja vas. Da, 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 doslovno tako, je. E, ajmo malo na cugu. E, Reci mi, znači, radiš za, e, već dugo godine za Badel, a vaš najprepoznatljiviji proizvod je svakako, to se mora reći, pelinkovac pogotovo Antik Pelinkovac u današnje vrijeme. je yep. dajem neku malo povijest kak je Antik zapravo nastao, ispričao si mi, ali da je još jednom jako je zanimljiva priča. I kad se zapravo desio taj ono ogroman skok na tržištu? Kad se sve krenulo? Po pa, u principu, um, sad čisto slučajno, 1862. godine je napisana prva knjiga o koktela, telima one, Jerry Thomas kad je napisao, i 1862. godine je osnovana firma Bado uh -huh. i 1862. godine je napravljen prvi bilni liker, pelinkovac Antik, koji je tada ovoga, i dan danas piše na boci isto, uh, bilo želučeno okrepljujuće sredstvo i na početku se prodavao u ljekarnama. Uh -huh. On je naravno raso, raso, raso i onda negdje tokom svjetskog rata se nažalost receptura izgubila i jednostavno... Ko je drugi? Drugi, drugi ja mislim da. I tamo negdje dvije i četvrte, dvije i pete otprilike, naša glavna master destilerica Vesna Jurak dobila je zadatak za neku godišnicu da napravi nešto novo. Uh -huh. Idemo nešto probati novo napraviti, pa kao limitirati za, za tu godišnicu i kako je kopala po spisima, slučajno je našla staru recepturu iz 1862. godine. To je više. bila receptura od, od antika, tako je. I ono što je zanimljivo, recimo, kod antika da je sve autotono, od recepture do boce, identična je. Takva boca i dan-danas stoji u muzeju grada Zagreba, kao ono nekakav... Da, da, da. Znači doslovno, a... Jel tad prije morala biti neka ono etiketa ili nešto? Isto... Ista je etiketa. Isto sve? Ista je, isto je. Samo Svakića. je sad na zadnjoj strani ono dodani engleski, i neke stvari su svakako izmijenjene, ali prva etiketa, izgled boce, sve je apsolutno isto. Mm -hmm. I to je bilo tamo negdje. Četvrta, peta i tada je nekakvih stotinjak 150 boca otprilike ono dosta je podijeljeno kao Gift uh -huh. I malo po malo godinu za godinu je ta brojka rasla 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 ono pa je jedno periodu ne znam se sjećaš tamo dvije sedma osam Bilo je kao limitirano na 15.000 boca uh -huh. To se ono dosta je, svaka boca je imala svoj broj To se vrlo brzo Prodalo okay. i sad ta brojka ono abnormalno raste sad smo na nekih milion litara godišnje. da a vidiš glavni hype je u zadnjih nekoliko godina. I doslovno, svaki čovjek više ne kaže, ja bi, pa ne zna kaže da je mi antik, A znaš što je fora, što, što dosta ljudi ne zna, što u principu jedino hrvatsko teritorijalno alkoholno piće je Pelinkovac. Svi misle šljivica, Loza, ovo ono, šljivica nema veze s nama, Šljovica ono, Poljska, Slovačka ili tamo Bugarska, mm -hmm. može biti i, i, i Srbija. Hrvatska nije, znači Hrvatski je brand Pelinkovac. I onda je najgluplja stvar, recimo kad dođe neki turist pa radiš ko barme na moru, joj, dajte da nešto probam i onda mu daš neki strani brend sad, nebitni. Da, da. Pa mislim, gledaj gled po sebi, ja znam ja kad ovak, odem sad u Englesku, pa neću pit Heineken. Da. Ono, ili u bilo di odeš u Italiju, pa ćeš se sad baš izguštati u Bavariji. Da, da, da. da. Nema logike. Učit Jack tam. Neću, hoću probat nešto što je apsolutno. Mislim da ljudi to i žele, gosti kad dolaze. A onda mi paradoksalno sa trane uh, hrane to nudimo, da. u određenoj mjeri. Opet imaš dijelova na, na Jadranu, ja daću primjer Makarska, koja je ono predivna obala, sjediš u baru, odnosno u restoranu 7 metara od mora, imaš onaj lijepi pingvin što stoji sa strane i onda imaš gore Čevapčići mi Tajvar, e, nemam pojma, Ljeskavica i nigdje, riba, riba nigdje, znači nema, nema, nema veze. Ima riba. dolje kalamari koji su iz Kine, da, da, da. No, metrofora malo priprženi. što sa uh... Sad koji... E, pardon. No. A, znači, Pelinkovac je naš autoklon i sad kako je opće Antik se toliko uzdigao? Ti kad gledaš nekako kroz Hrvatsku, Hrvatska je podijeljena u tri regije. Mm. Imaš Zagreb, Slavonija i tu kad naručiš Pelinkovac, dobit ćeš Badalo Pelinkovac. Mm. Odeš tamo Istra, Kvarner, tamo će biti Rovinski Pelinkovac i dolje Dalmacija je Maraska. Marasko. E, a Antik je nešto što je ujedinio Hrvatsku. Znači, on se pije u cijeloj Hrvatskoj. Doslovce ne naručuju daj mi Pelinkovac Antik, nego daj mi Antik nekako je, ne. I nekako je ono više, ajmo reći, ekskluzivniji i ljepša čaša i serving i ono, baš je, je, je baš je čudo. drugačija spika totalno. Znači, ne povezuje ga se više, znaš, ono, sa cuganjem jebi ga žuje i, i neće da da, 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 Mislim, to je totalno odmakno. Mislim da je više ušao, ajmo reći, u fine dining priču cijeli antik. I zbog manje boce i manje i nije, ono, mislim, ima i litra izdanja sad, ali 0,7 kao 0,7 stara etiketa, fina boda Da, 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 to je to. Evo daći ti primjer, mi smo prije tri godine prvi puta bili na BCB u, u New Yorku. Mislim, učenito, BCB Bar Convent je najjači svjetski sajam alkohola. Sick shit, da. Da, i sad u New Yorku prvi put smo se pojavili, jer nismo znali uopće šta bi očekivali. Uh -huh. Bilo je ono, situacija doslovci gdje ljudi onak dolaze, probaju prvi njima u glavi herbalni liker kao nekakav biter koji će oni dodati mrvicu unutra. Dok ga ne proba. Uh -huh. Kako proba, stvarno uvijemo, to je ovo dobro. Ovo je, uh -huh. je to Mi Imali smo situaciju da je gospodin Del de Graf, znaš ko je? Uh -huh. Ono čovjek koji je kralj koktela u svijetu, da, ono je izmislio da, da. kozmopolitan, Bog te zna ga, svi na svijetu ga poznaju. Čovjek je probao antik, rekao je da mu je brutalan. On je, ono, kao napravio bi neki koktel s time, ali bi onda on dodao svoj biter, naravno. Kjer. Da nešto ga doda, ali na kraju krajeva, koliko ljudi brdo je prolazilo kroz, kroz sam, ti nemaš priliku sa svima ono, i porazgovarati, skuži točno ko je šta je. Bio je čovjek koji je novinar u New York Timesu, uh -huh. koji se bavi tim nekim istraživanjima ovo ono, i oni su ga nakon uh, BCB-a proglasili među top 10 biljnih likera svijeta u njihovom ovom. Stvarno je brutalan, brutalan proizvod. Ti danas pogledaj da ti možeš antik naručiti u New Yorku, u New Jersey, u Miami, u ima ga u određenim barima. Kad se je dogodila ta ekspanzija u Ameriku? Nedavno? Dvije i... 22. 21. Tako, nešto, da. Da, da, da. Ti recimo employees only. Da. Znaš šta employees? Da. Dvije da. godine za redom najbolji bar da. na svijetu. A e, evo ti stoji ti antik na, na baru. se ba. U Danteu imaš antik. Dead Rabbit ima antik. I na koji način ga oni komuniciraju prema gostu? Pa u principu ga guraju kroz, kroz koktele. A kako napraviti onda neki ono super balansirani koktel sa antikom? Šta bi bila neka, mm. osim što je antik bazda, šta još moraš sve ukomponirati? Jel, jel, nije ono, znaš, ne znam, vodka i onda možeš čuda unutra smiksati? Ok, tu ćemo se opet vratiti nekako na početak na educiranje. Imali smo onaj period kad je krenuo sa mnom sa, sa, flerom, gdje su ljudi previše bavili tim flerom pa su zapostavili koktele. Danas imaš ogroman problem sa brdo Instagram barmena. Uh -huh. Gdje oni nemaju znanja. Uh -huh. Imaju nešto, ali ono, niti kad ih staviš u bar kad je špica to se pogube, <laughs> što je jako loše, naš. I opet s te strane, vole komplicirati. Evo, pitanje za tebe. Koji je najprodavaniji koktel u Hrvatskoj? Uh, Negroni ili Aperol? Ja Šta trol... god da kažeš nije. Okay. Gemišt. Gemišt? Okej. Okay. Definicija koktela Jebija. je mješavina dva pića. ga, da. Kužiš? Znači, ja se vodim nekako tom mislu kis simple. Znači ja stvarno je godinu kad smo otišli na taj bi si bio u New York, sad ja sam poslao recepture koje bi ja radio. Imamo osobu koja nam je gore zadužena za, za tržište iz, iz Amerike i on se ono nasmio kad taj, ovaj, taj tvoj koktel neće proći sigurno. So, ja sam sav izbedirao, majke je dobro, aj napravit ćemo. On je poslao neke smjernice kako bi to trebalo izgledati. Ja napravim tri koktela koji su za američko tržište, jer mi ne znamo. I dobro, sad u koliko traje dva, tri dana tamo sam, ovih koktela koji se napravio za njihove tržište je možda otišlo 50 ukupno. I moj koktel koji on je onaj antikovac, to si vjerojatno probao, mm -hmm. ono stvarno je jednostavan, četiri sastojka, da. antik, badem, limeta, naranča, preko šesto komada. Poante, je probaj, nemoj ono, čim nešto, vidiš, ne, to, to, to ne laga, to je sigurno da, da, da. loše. Tako da u principu kod antika je super stvar što je on i zbog te svoje nekakve note slatkoće unutra, opet ima i gorčine, on je idealan i kao aperitif i kao digestiv. Ti ga možeš doslovce kombinirati ono all day long. Ja se volim zezat, ono kad držim ta neka predavanja o tome, ako te boli, ne znam, glava, popit tabletu. Te boli zub, odi kod zubara. Da. Ako ti je bilo šta drugo, stari popijan tik, ima 40 biljaka i jedna će ti pomoć. Nešto. Ne, ne baš ja je brutalno je izbalansiran. Tako da, da je, ona, je, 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 može se piti solo i može se piti ono kao nekakav simple mix, ne znam, tipa s tonikom, s mineralnom, s nečim takvom ili naravno u nekim kompleksnijim koktelima. Da, da, da. Ok, Na, naravno, mislim, piće koje je koje, ono, ako ne je najprepoznatljivije, u zadnjih nekoliko godina to sigurno. Znači, Tomu nama, su, nama ovdje ide ko voda. Tako da, mislim da je. I napravljena je, ajmo reći usluga svima, jer ga vrlo lako možeš prodati, znači da. uz minimalnu količinu truda, a to su sad neke druge stvari, ono moraš pogledati oko cijena. Jedini je. problem kod antika u baru je kad ti ga nestane. <laughs> <laughs> Dobro, Dobro da. I, i ajmo reći običan je sjajan. Tako da, meni možda mrvicu draži. No, okay. a, da se samo nastavimo na priču, znači Battle Masterclass, najveće natjecanje barmena u regiji, ti si sasvim sigurno zaštitno lice toga. Kad ste krenuli s tim, koja je ono bila neka, neki cilj, da ono izgleda sve brutalno top? Ne znam šta bi... Šta pa bi evo krenut ću da... ti nekako od, od početka tog našeg Battle Masterclassa. Battle Masterclass je u principu ideja u doba one zle korone. Uh -huh gdje je BADEL Masterclass u samom početku bio uh, osmišljen u vidu edukacije. Pa smo mi napravili nekakve, ono, snimili materijale, ne znam si gleda A, koroni, da si gledao to. U Korone, da. Snimili smo materijale gdje su, ono, doslovce polaznici imali besplatno mogućnost naučiti brdo toga i stvarno smo si dali truda, ono, tu je bilo brdo predavača i, i ono, i o, i o hrani, pa je tu bio i skoko, pa je Šarić bio, je, taj, bio za nekakvu komunikaciju s ljudima o vinima, o alkoholu, o koktelima, o proizvodnji, o higijeni, mm. ono, stvarno smo si dali tu truda i mi smo kroz dvije godine, bilo su dvije sezone uh, tog Barrel Masterclassa edukacija, mi smo kroz dvije godine preko 12.000 polaznika imali što je onak brutalno, ti brutal. sada to ideš plaćat sve te ljude posebno koji su bili u projektu to bi te koštalo čuda mm. kao nekog polaznika, ovo je sve bilo besplatno mm. i bilo je fora, jer je nažalost, eto, zbog lockdowna, morao si biti doma pred televizijom, pa zašto taj dio ne iskoristi da, da naučiš. Da. I onda su nas ljudi pit, počeli ono ispitivati za treću godinu, će biti opet, će biti opet, ali jednostavno nema smisla. Mi su se vratili raditi i ne mogu, ne mogu ništa. Da. Onda smo napravili prve godine natjecanje, gdje je bilo samo Hrvatska, Barrel Masterclass, i imali su zadanu temu u Antik Pelinkovac. Morali su napraviti koktel na bazi Antika, imali smo pet, pet regija, ne, pardon, Zagreb, Split, Rijeka, Osijek, četiri regije, i i svake regije, mislim da je, ne znam, po tri ili po pet išlo dalje, i grand finale u Zagrebu i to je to. Ne. I to je bila prva godina. Druga godina smo dodali još Makedoniju u sve to, i sad smo ono, stvarno digli to na ogromnu, ogromnu razinu. Dosta stvari će ovdje ostati tajna, ali u principu radili smo u pet zemalja, imali smo ono, 500 ljudi prijavljenih, Prvo su imali online ispit koji su morali riješiti, nekakvih 80 pitanja na ne, bazi od 15 samo minuta. Tako. Pa da, ono, treba znati nešto, nešto, treba znati puno teoretskog da bi mogao opće doći pokazati praktično. I onda smo odabrali top 20 iz svake zemlje i napravili smo u svim tim zemljama nekakva regionalna natjecanja. I na kraju top 4 svake zemlje je došlo u Zagreb na, na finalu. Znači, dvije godi, znači 2021. i 2022. jel tako? Ili 2022. i 2023. Mislim da je 2021. a 22. bila... Gdje ste imali on? 2020. pa 2021. je bila online predavanja. 22. a 23. prva dva OBA Drill Masterclassa i sad. I ja znaš gdje su sad ti pobjednici? Gdje su ti ljudi koji su pobjedili? Znam koliko ne. Šta Dalje su u struci, i dalje rade i dalje se trude i... Misliš da im je to jako pomoglo? Pa mislim da da. Mislim da da. Mislim da je općenito ideja Badal klasa bila nekako, ajmo reći, mm -hmm. povezivanje struke. Jer nama je bilo dosta situacija u prvom tom dijelu kad smo radili samo edukacije, gdje su ljudi se znači to je bilo otvoreno za sve tko se htio mogao se prijaviti naravno, naravno nisu se sad prijavljivali ljudi totalno van struke ali imali smo brdo i kuhara i slastičara i ljudi koji rade na recepcijama u hotelu jednostavno je bilo probali smo napraviti da bude svima primamljivo i da im bude zanimljivo za slušat znači nije bilo nekakvih suhoparnih priča da ih sad ubijamo u ne znam kakve detalje ali je bilo korisno za za naučiti. tako da i od uh -huh. samog tog dijela mi ja znam da smo mi u prvoj godini natjecanja imali barem deset natjecatelja koji su se bili prijavili, koji u biti uopće nisu barmeni, nego su kroz te dvije godine našeg ono, mm. naše predavanje naučili dovoljno, odnosno da se mogu prijaviti. Nam. Da, da, je... a čekaj, e, znači vas je troje, je li tako, u žiriju? Da, troje u žiriju, znači Filip Lipnik, Tijana Klein iz Beograda, ona je bila isto ste glavni barmen u Kultura baru. Mm -hmm. Tamo to zna to. I... čuveno. Da, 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 i ja. Da, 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 Koliko ti tu sudjelaš u kreaciji i svega? Da, da. Pa svo troje jako sudjelujemo. Jako, ono, biti to je ono projekt, dosta ljudi stoji iza, iza tog projekta, naravno, i, i sve, ali ono, nekakve te stručne stvari, u principu, ono, mi određujemo i... Da, da, da. A reci da, da. mi, e, koliko, koliko je bilo prvo mjesto prve godine? Koliko, koliko je dobio pobjednik uh, Love? Prve godine, je tipolog... Mislim da je prve godine bilo 2000 eura, uh -huh. prvo mjesto, druge godine je bilo 4000 eura i sad smo ove godine to malo podigli pa je 30 000 eura. <laughs> Što bi morali ove reći s matematike pitati koliko je to postalo. <laughs> koliko je to ako dnevno potrošiš 100 eura. Da, i sve se vrti oko antika. Je uh, antik baza za taj, za, da bi... Antik je definitivno tu jedan od glavnih igrača. Da, da. Ali nije jedan Nije jedin. Mislim, naravno da nije jedini, ali znači, nije da moraš... ko je, koji je zadatak? Znači, da bi ja, ja se prijavim, prođem, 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 koji mi je zadatak? Znači, da li moram napraviti najbolji koktel općenito ili mi mora biti antik baza? Pa ovisno o kojem dijelu natjecanja. Tu je bilo A, malo, nešto. više, malo više ovoga zadataka nego prije, ali to je ono... To be continue. Sve jasno, da. E, ali imali su naravno i ono zadanu temu antik, pa ne znam... Tada na tema karikiram sad džin, botka nešto da, da. nije bitno ali ono svi su uvijek bili u istoj temi kako se ti snašao ulozi jaria pa gle ja ću ti ovoga ja ću ti iskreno reći jako puno natjecanja sam ja poslije sudio kad sam se ja prestao natjecat ja sam trenutno i prvak prvak, pardon predsjednik hrvatske sekcije barmena, uh -huh. tako da i ono u tom nekom dijelu se dobro snalazim meni osobno suđenje je dobro izna... iz razloga što ti osim što sad tamo ajmo reći, stojiš pa ih sudiš, ali imaš priliku ih nešto naučiti. Na kraju krajeva imaš ti priliku naučiti od njih, uh -huh. ne, ono da, da to ne bude. Ali definitivno, onako, poanta je, evo reći ću u svoje ime, a mislim da i, i Filip tako razmišlja, poanta je, bez obzira da li se ja izbara ili nisam, ali sam tu ostoj, želim nekako svoje znanje i ono što sam vidio, doživio, prenijet dalje, jer u suprotnom, ako ću to držati za sebe, nema apsolutno nikakvog smisla. Absolut. Sve to onak, Pada, Absolutno pada znači. voda, ne. Pa ne, to znanje otvara sva vrat, to je čudo. Mislim, e. da, mislim da do toga jednostavno... E, Ostaje uvijek sa tobom, kao prvo. Znači, nije ništa materijalno, nego je, tu je negdje unutra. Naučio si, pogotovo ako si to povezao sa nekim iskustvom od toga što si naučio, gasi gas ligu. Da. Naravno, ja sam imao dosta sreće zbog tih natjecanja, pa sam ono stvarno proputovao malo ne cijeli svijet i onda onako, Imaš nekog teoretskog znanja od prije, ali kad dođeš u situaciju, sad ne znam, odeš u, u Bakardijevu destileriju, odeš u Havaninu destileriju, ona stvarno vidiš Da, da. Ona malo realnije neću nikad zaboraviti u, u Bakardiju, ulaziš u, unutra, to je u Puerto Rico u San Juanu Mislim, destilerija je ko Zaprišić Ogromno, <laughs> ti dolaziš s busom, su nas dofurali ispred I nema dalje mobitela, nema ničega Sve moraš ostaviti u neki urmanični, nema slikanja zaboravi i po tebe dolaze oni mali golf autići ne? I sad dolazimo tamo do destilerije i neki prajer nas je primio. Nije se uopće predstavio. Ništa. Oko dobar dan, dobar dan i krene on sad nas u obilazak. Prajer, znaš kad imaš osjećaj da nije prirodno da znaš toliko za neko, kad radiš za lovu. Znači ne možeš znati stari svaku resku na plafonu. Apsolutno čovjek da. sve zna. I kad je završio onda je rekao, ne znam, Juan Bacardi. On je jedan od familije. Zivjero. Ono stvarno... nešto. Ne, ne, ne. Je baš sin, isto su to 60 godina, da. ali on, zanimljivo. Mislim od ovih koji su, Ma da, njetko, ja, on, koji? on je, je Bacardi sa Kube došao u Puerto Rico, tako je napravio. Da da, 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 Tu je on zapravo, prenio je taj stil, ajmo reći. Da, da, da. da to je on kod kubanski krumov, ne, neke stvari su ipak ono, ajmo reći, možda više definiranije uh, nego za razliku od nekih drugih zemalja. Ali evo recimo opet usporedba u to što sam rekao u Bakardijevoj destileriji u Tvornici nema slikanja ničega. Zaboravio tebi uzmu mobitele nema ne fotografiranja. Ti odi u Havanu, snimaj, radi što god hoćeš, znači ono, mm. totalno. A koja ti je, ok spomenuo se Bacardi Havana, a koja ti je ona ili zemlja, ili bilo koja cuga, to što si prošlo najzanimljivije je bilo, najfascinantnije? Najfascinantnije, pa ja sam nekako, ako ću, ako ću pit koktele, meni uvijek mu hito broj jedan. Ja imao sam priliku, pa sam dva puta bio na Kubi. Meni je Kuba, ono, wow, fenomenalno. Meni je jedino problem što je, općenito ne volim, ne volim ljeto. Ne, ne volim vrućinu, to mi živcira. Mm -hmm. A tamo je ono još preko 90% <laughs> vlage. da je ono, baš taj dio mi nije dobar. Ali ono, ljudi, opuštenost, usluga, top. Da. Top. Što znači... tiče usluge, definitivno je Amerika broj jedan. To, to nema, nema usporedbe, ali ono. A ono kao destilerija, proizvodnje, to šta je ono nekak top topova što si vidio? Pa recimo i u Irskoj, u Jamesonu, da. je isto ono, stvarno imaš zanimljivih stvari za vidjet. Isto je fora, fora priča. Oga... Pa meni je iskreno, i, gledaj, ima i dosta naših destilerija, sad neću, neću imati novatolono. I ljudi doslovce ulažu i brdo vremena, truda i na kraju naravno novaca da da to ima nekog smisla. Ne? Apsolutno, no. ima... Ok, kad smo se već uh, dotaknuli ovaj, gledanja nečega u nečijoj drugoj zemlji, šta misliš, uh, kakva je situacija uh, u Dalmaciji, na našoj obali, u kojem smjeru to ide i šta bi trebalo popraviti? <laughs> e, Dalmacija ima... Imaš, imaš oprosti. Aha. Ispod dve čaše nemaš izaći sa stolica. Okay. Dalmacija ima, igrom sreće, bogom danu obalu. Nažalost Dalmacija je za vrijeme ovoga dosta na je. Pa je dosta u zaostatku u odnosu na Istru. Ali ono što je, recimo, bio si sto puta u Istri, ti kad uđeš u Istru, kad pričaš sa Istrijanom, ti ne pričaš sa Hrvatom, pričaš sa Italijanom. Majke. I cijeli mentalitet je takav. I mene je fasciniralo, ja sam šest, sedam godina radio u Umagu, kad si čuo da je neki požar u, u Istri? Nije, zato što je sve pokošeno, zato što je sve uredno, zato što je sve... Boga mi, da, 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 bro, bro, bro. Po PS-u. Viš ovoga. Radio ja. sam u Trogiru isto dvije, tri godine i sada ono u baru i stalno mi dolazi ono razna razna ekipa i jedan frajer iz tam neko gradsko poglavarstvo, svaki dan na cugi. I jedan dan se on napio i baš je, ne znam, dva tjedna prije bilo ono brutalan požar, hoće ono izgorit sve tamo ovo ono. Ja rekao, stari, dobro, je moguće pa daj uzmite kosilice, kad ste toliko ste njeni, daj pokosi, ono. Da. A ne, ne, da sam glup, da ja ne razumijem, jer upravo zbog tih mirodija od tog svog drača što je okolo, ljudi dolaze. Zbog toga što je nepokošeno, ti ljudi dolaze. Da, A, Dalmacija ima jako lijepih mjesta, imaju jako dobrih i restorana i barova i svega, ali ono što mislim da je problem, ta neka glava, taj prkos, inat, oni koji imaju, to može biti dobro, naravno, ne, ne, ne pljujem, ali u gostiteljstvu je opet, vraćamo se na to da je bitan gost. Uh -huh. I gosta bi trebalo, ono, gost bi trebao biti zadovoljan. Da. Pa opet se malo i, malo se više potruditi. Opet sve ovisno o lokaciji. Split ima vrhunskih restorana, vrhunskih barova i vrhunskih na kraju krajeva i kuhara i konobara i mm -hmm. Odeš do Makarske, imaš dva, tri. Ako. Da. Ono, kak vele, čim južnije, to tužnije, ono. Dubrovnik opet, ono, imaš i Mišlenov restoran, imaš i dobre barove, ali ono, nekakva većina kad gledaš je prosjek. Prosjek, da. A to nije dovoljno. To nikako nije dobro. E, nikako nije da, dobro. znaš kaj, to je problem, mi bi naplatili, a ne bi dali... Ma ne, idealno bi bilo da mi online nam ti uplatiš i da ne dođeš. No, to, da, je to je top. To je to, pa ja ću ti posla par slika i mogu eventualno te ubaciti sliku. <laughs> a mislim. Hoćeš <laughs> sam ili <je> bez. <laughs> a ne, znaš, kužiš, to je nekak... Ne znam, ne, ne, znam kaj bi rekao. A na kraju kraja ono što smo rekli, ono 30% BDP je upravo to. Da, to, sam iskreno kad sam skužio tu konstataciju, baš sam se ono razočarao jer ne mogu vjerovat da nešto gdje mi ono, od živimo, da ne ulažemo ono, u basic stvari u tome, znači u ljude. A da, A ti sam to... gledaj recimo prije, ne znam, godina, Konobari su u Zagrebu radili ono za 4000 kuna. Mm. Ako da. I uvijek je bio stav, nema veze ima ko će raditi. Da, uvijek. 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 Došla ja, je ta korona, gdje su brdo konobara ono popušilo doslovce, jer su svi oni navikli na, na tip. I ono, tipa jednostavno nije bilo, sa nekih, ne znam, soma eura si ti pao na 300 eura. I jednostavno si mora mijenjati struku. I sad kad je dosta ljudi promijenilo struku i naviklo se na nešto drugo i zaboravilo na taj tip, sad ti fale ljudi. E sad ćeš platiti nekoga iz Nepala, ćeš mu dati soma 200 eura, eto samo da je, eto, ima dvije ruke. Nerevno. Što je jako loše. Nerevno. Onda imaš problem koji je bio konstantan i što mi je onak neverovatno. Neko sad uloži brutalnu lovu u restoran i za svoju neku reklamu zaposli nekog o, celebrity šefa i njemu da cifru koju on hoće. A ko će biti konovar? Pa neko će već odnijest. A Idiota je taj ko treba odnijesti, treba to prodat. To ti je reklama. Ti nećeš to prodat sam. Da. Znaš. Jer ja uvijek gledam, recimo i kad, ono, kad radim te edukacije po, po barovima i to, tebi je ne nebitan gazda, stari, tebi je bitan taj konobar. Ti s Apsolut. konobarom trebaš biti dobar. Apsolutno. Pa gledaj sam po sebi, ono, sigurno je kroz, ne znam, tvoj život, kako god to opisat, si odlazio u neke barove, lokale, ili pit kavu, ili ti je bio dobar konobar, ili ti je bila simpatična konobarica, ili nešto. Da, ne zbog gazde. Ne zbog gazde, ili da. ne znam šta. Odiš znaš da je tu pora ekipa i tu će biti ono nekakav gušt? Znači u top barovima, restoranima, maknem gazdu sa strane, ti stari jednostavno od samog svog dolaska u restoran do kraja dok ne popiš desert i espresso, izađeš van, konobar je uvijek s tobom. I ja nikad ne ulazim u restoran, gledaj meni, znači stari, daj kaj se pije, daj kaj se jede, inače da probamo to na tvoju preporuku. Njemu je odmah bolje, on je nešto preporučio. Ako sam ja zadovoljen, do jaja, neće bakša. I to je taj neki stil kojim treba ići. Imaš jako puno restorana u Hrvatskoj što mislim da je isto veliki problem, što imaju sve. Da, da, da. Znaš, ti se sjedneš unutra i najboj, najbolji savjet po meni, kad sjedneš u restoran, kad pitaš konobara šta je dobro, kad kaže sve, lijepo se zahvali i odi. Jel ne mora biti sve dobro uvijek? Ne može biti sve znaš, kad dobro. kad on ima i picu, i čavape i rižota, i ribu, i... Pa kak je, Evo napravi doma, pa ćeš vidjeti. Ne može bit. Ne može biti. Ne Ne bit. Ne mogu biti... Uh... Specializira se u nečemu i to neka bude vrhunski i to je to. Jel najbolje kad imaš, ne znam, 15-ak, možda i 12 jela na meniju i znaš ne. da je to svaki puta dobro. Ili svaki dan imaš neki, ono, pet jela, svježe namirnice, znaš da je to 100% sigurica, da će ljudi se vratiti po to. Naravno, to je najbolje stvar moguće. Ali općenito u ugostiteljstvu, šta je bitno? Konstanta i standard. Da li u hrani, tako i vratit ćemo se na koktele. Uvijek treba biti isto. Da je nebitno da li radi Mario, Daniel, Vlado, Stipe ili Ana. Mm -hmm. Ako ja volim pit hito, da je taj hito u tom baru uvijek identičan. Apsolutno. Jedan od, je... mislim da ono, najbitnijih razloga zašto je McDonald's uspio je upravo to. Da. Jer je cheeseburger isti u Londonu, Beogradu, Zagrebu ili New Yorku. Da, da, da. I to je to. I ti je nebitno je koga je napravio. Da. da A mi nebitno. se više nekako vodimo tom ego pričom. Danas je Mario da, da. za barom, danas je ove, danas će biti super. A šta, utorak neće biti. Da. Onda utorkom nećemo ni doći. Da, da, da. da. Prvo, Sjeću se kad je tamo negdje 2006 sedma je krenula ta velika ekspanzija koktela? i onda je, ne znam, do 2013. 12, 12. nije bitno i onda je počelo padati. Da. A zašto je padalo? Upravo iz toga što postalo jako popularno i svi su krenuli u tom smjeru bez nekakvih edukacija. Uh -huh. I onda si ti sad imao tri lokala, ono, ABC, odeš u A, naručiš Sex on oh, the Beach, koji je bio ono, popularan, naručiš Sex on the Beach, dobit ćeš ga crvenog. Odeš u B lokal, dobit ćeš ga, ne znam, naranđasti, tamo će biti ljubičasti. Pa stari, daj mi pivu. Ista je svugdje. <laughs> da, da, da. Našem. Da, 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 puno, puno je tu uh, pizdarija, rekla bi se. Znači, nije, nije to dobro. Nije to dobro, a taj neki standard, slažem se, da. A. Pogotovo u nekom baru, recimo da ti, na primjer, voliš stalno ići. Znači, ja ne bih sad htio, gle, desi mi se, ko što veliš, utorak. I ja bi sad baš utorak išao, ali ne radi mate, nego a, radi zlamenik. Pa. pa koliko puta ti se dogodilo da sad, ne znam, otvori se neki novi restoran, i ti odeš par puta i bude ti top. Ono, baš će bude vrh. I dođu ti neki prendovi, znam gdje ćemo. Da. I odeš šta i bude pljuga. Da, da. Događalo se. Ne, da, danas je baš ovaj na bolovanju ili slobodan. Pa šta niste da. zvali, pa šta radiš onda taj dan? Da, da. Da, to je vero, zaka, zakaj, zakaj, bi to imalo takav utjecaj jevat to mi je jasno. Ne znam. Do ljudi, a? Pa, vjerovatno. Organizacija. Do ljudi, samo, samo ljudi, do, Složnost, do nekakvog... Složnost poslovanja stava prema poslu ili ne znam mm -hmm. uh, opet taj konobar treba biti zadovoljan taj kuhar treba biti zadovoljan znači to je mislim da i da je osnova naš ok sad su plaće se digle sve to sve to ima nekako više smisla ali mislim da je taj mentalitet osto taj nekakav nešto ću te kiks u glavi ostoje. da je ostoje kiks u glavi ali veliki problem što ima jako puno danas ne da ja ima jako puno nego je većina priučenih konobari koji su došli iz neke druge branše u ovu branšu i onda im jako puno smeta, ja ti to govorim što čujem na terenu, ne da mi se više ovo radite, da radim svetke i petke. A upravo je u to, znači kad su svi ostali slobodni, ugostiteljstvo kida posao. To je vrlo, vrlo jednostavno. Znači, <gled> meni je... da mislim, samo badnjak, kad svi <gled> ne, ne, krenu u lom, stara godina, na... jebi ga, znaš sve. Pet iz badnjaka. Da. Uh... Mislim da je ugostiteljstvo općenito najljepši posao na svijetu i najružniji posao na svijetu, ovisno kako si ga postaviš. Uh -huh. Ono što je kod njega predivno je, znači rad s ljudima, upoznavanje novih ljudi, uvijek si u nekako u toku uh -huh. sa svim. Uh -huh. Ono što je loše su naravno ti i noćni sati i, i ono, manjak slobodnog vremena i rad vikendom, rad blagdanima, rad sve. Ali sve ovisno od tebi kako se ti postaviš. Da. Mislim da ono što je najteže u gostiteljstvu, znači vraćamo se na to gost gosta, ti bi trebao biti uvijek nasmijan. Sad jebi ga, nekad nisi, znaš, ono, posvađa se sa ženom, ne znam, djeti ti je bolesno, neki problemi i ovo, ono, ti si nadrkan, ali u tom trenutku kad ulaziš u bar, znaš, uh -huh. vrati taj uh -huh. osmih i budi tu za gosta. Da. Rađeno je istraživanje prije par godina gdje je najstresniji posao na svijetu, posao konobar. Drugo je astronaut, treće je neurokirurg. Idemo. Jel ti sad radiš na baru i ne znam, ovoga je žena ostavila, on će se tebi doći javati. Da, Ovo mi je, ne znam, stari umro, tebi će se doći jadat. Ovaj se posvađa s prijateljom, tebi se jada. Ti sve to trebaš nekako filtrirati. Odradit smjenu od 8, deset, 12 sati i doći doma na smijan djeci i ženi, ne. Užasno pocijenim posao. To, to je, je, je nevjerojatno koliko je to pocijenim posao. A opet su ljudi nekako kod nas, ne, ne, ne znam šta bi rekao, ono, sjedne, sjedne na terasu, alo, konobar. Mm. I baš sam gledao kroz sve te godine, znači kogod je bezobrazan bahat prilikom naručivanja i ono tokom cuganja, ono maltretiranje, alo, pučkanje i to, kad treba platit, e, sorry, možeš naplatit. A kaj sad s tim, kaj si kulturan, sad už popust dobio, ali ne pažem, ko imaš kozumovu karticu, pa ćeš dobiti, kupio si bodove, znaš. Evo, pet Pa <laughs> da, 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 Naša. da. da, da. A niko od njih se tak neće ponašat u pošti e, kod tete na, na blagajni u šparu. Da. Ne znam zašto to Takvi smo. Po... Da. A reci mi kada kada kreiraš, ili signature koktel ili kada te traže da izmisliš nešto, koji su neke ono, misli, vodelje koje si ti možeš prvo ono, staviti na papir da bi stvorio koktel koji želiš, koji su te tražili ili koji jednostavno ono, ti hoćeš da bude top? Pa gledaj, sve ovisno o recimo o tržištu, odnosno za, za koga to radiš, za šta to radiš. Da li želiš da taj koktel bude tvoj koktel na tvojom vjenčanju? Pa ću se voditi nekim A, da. vašim ono, stvarima koje volite. Da li taj koktel treba biti signature koktel u određenom baru? Pa ću opet gledati da ima smisla sa tim barom ili ako je ono bar slash restoran, pa da paše uz neko jelo. Uh -huh. Da li je to koktel koji je poanta da se prodaje u više barova, da ide ono nekako mainstream. Sve su to neke stvari koje, ajmo reći, bitno prije znat, ali ono što sam već rekao, ja ne volim komplicirati u koktelima. Volim da je to čim jednostavnije i da je jednostavno za objasniti uh -huh. nekome kako se napravi. Jer opet nema smisla, ako ću ga ja znat napraviti, a neko drugi ne, jel onda nakon te moje edukacije, kad izađemo, ovaj već samo ono... Isi, bože. Da je maknito. Da, da Znači ono, ne, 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 ne ove Instagram fore, nego ono basic. Pa, opet to leptike moraš držati? Znači ono, to slatko, kiselo, gorko, je to sve povezuješ na neki način ili ono... Pa evo recimo situacija, ti dolaziš kod mene na bar i pitaš me daj mi nešto složi. Ono što će te prvo pitaš, šta voliš? Ja voliš slatko, kiselo, gorko, osvježavajuće, šta voliš? Znači dovoljno je doslovce, ono par pitanja da ti već imaš u glavi šta bi mogao, u kojem smjeru bi mogao ići. Jasno. Naravno, pitaću te, o, si možda na nešto alergičan da ne, ono, da ne smiješ ili da nešto baš nemoj ni slučajno. Da, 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 da. I to ti je dovoljno, naravno, ako znaš ovoga, ono, teoriju, ako znaš da, da. tematiku, ovoga, dovoljno da možeš odrediti smjer kojim ćeš ići. Da. Puno je lakše, na primjer, napraviti na baru nego u restoranu. Jer opet za restoran je, ono, u većini slučajeva to neko pariranje sa hranom. Da. Pa strad, ovisno opet koji ti prestorana, to naravno nećeš ni radit, negdje nisu ćevapi, ali ono. Ali je ful zanimljivo zapravo. U par restorana u baru, u nek, oh, bože, u, da, u par restoranima, u par restorana gdje je ono, gdje sam tražio neki koktel, baš ono ispalo nekako ono. Je, super. To, u... I to obično tražim za desert, da mi baš bude onako se nekako ne? Sad već ove neke posebne večere, znaš, uz mesa, koktele i to, ima smisla, ali to opet ono, to je većina nekad nešto posebno, znaš, niko ti ne preporučuje, niko se ne potrudi previše. Pa dobro, zato što ono, u koktelima imaš, imaš više posla, znači ono, lakše je natočiti čašu vina nego... je, da. Je, Skojš, ne znam, Mate Janković ja smo par puta skupa radili neka gostovanja, ovoga gdje ono bilo u večera u pet slijedova, gdje bi ja dosta se pratio njega u svakom tom slijedu. I ima smisla, ali opet ono, potrebna i puno veća priprema. Mislim da je to teško u, u svakodnevnom nekom poslovanju restorana. To je više za ovako nekakva gostovanja ili special večeri. Da, ono apsolutno, večer da, da. Da, ako, htjeli smo ono baš... Evo ja sad kreće ta sezona, to, to ugori svake godine. I to baš vidim da no, rum, vodka, džin malo pada. ali baš... Gleda, Bitno je, bitno je ovoga ljudima dati da budu sretni, da budu zadovoljni opet se vraćamo na te nekakve trendove, sad su se ponovno, ne sada, ono, kroz zadnjih 5-6 godina, Vratili ti ono prohibicija kokteli, ti stari kokteli, ono, to jesu vrhovski kvalitetni kokteli, ja nemam apsolutno ništa protiv toga, ali jednostavno ne moraju oni biti samo ti. Znači, ja sam imao par puta situaciju di sad, ne znam, ima bar, kef, pora, bar, ovo, ono, lijepo, i sad on hoće izbaciti iz bara mojito. Stari mojito je među najprodovanijim koktelima u Hrvatskoj. Da. Nećeš ti sa Manhattanom napraviti posao. Da. Manhattan je ono institucija koktela, ali Manhattan stari netko ko zna će ga naručiti. A ti da. ne živiš od toga ko zna, nego živiš od masa. Tako. I taj Manhattan mora biti vrhunski, i mojito mora biti vrhunski, na kraju krava i točina piva mora biti dobro na ono, Sve mora biti da. nekako posloženo da bi to imalo smisla. A, ja sam par puta za jedan naš brend sugerirao ljudima da se napravi Kuba Libre na mrvicu, drugačiji način, znači samo sa malo više limete, jer je rum, nije rum, nego je liker na bazi ruma sa 34% alkohola. I onda ti ljudi kao, kaj ja radi ono, pa kaj mi radio Kuba pa to ti je, ono, kao rum, kola i to je to. Da, super. Stari, pa to ljudi piju ne, Moja žena i jebate, moje, e, cijela ekipa, svi piju Kuba Libre. Zakaj ne bi ja pio Kuba Libre? Zakaj ne bi ja bio na rođendanu, ono, jebi ga dječem, i radio se Kuba Libre i piju umjesto, ne znam, pive koja je generički proizvod. Jel tak? Znači, a mi ono, svi komplicira, a nemaju pojma. Eci ti, eci su, ti, suština problema. Meni je bila ovoga super, super uh, jedna situacija, ne, nije bitno sad ko je radio, ali ono, bilo je natjecanje barmana. I sad, prošli su se ti regionalno regionalno natjecanje i finale, top 20. Ima već 10 godina u tom. I sad top 20 je onda su izbacili kao slike koje je prošlo u finalu i sad za svakoga ono, ime prezime, od si, zašto, ono, zašto se ti je počeo baviti, koji ti je najdraži koktel. I kako je krenula ta ekspanzija tih ono, starih ja, koktela, klasika svjetskih, tak su svi u glavi bili u tome. I onda ono, doslovce, tebi prirodno, normalno je, ne znam kako bi to uopće objasnio, ti kad si mlad, ti voli slatko. I uh -huh. to je to. Znači, tebi nije, sigurno tebi, niti bilo kome, palo na pamet da ćeš ti sa 16 godina pit viski. Čisti ono, on the rocks. nećeš, nećeš. Ti popit single malt, a oćeš, zaboravi. Da, da. Znači ti si pio slatke gluposti, Votka sprite, votka. juice, Jasne, blah, blah. Kako stariš, tako ti se nepce mijenja, mijenjaju ti se okusni pupoljci i više ti pašu konkretnije stvari. Mm -hmm. Da li viski, da li konjak, da li kampari ili negroni ili takve stvari, boulevardier, da. Manhattan. I onda kad sam gledao taj popis tih barmena, i sad popularno je da se takvi kokteli piju. I onda koji ti je najdraži koktel? I onda vidim ima 19 godina, pro, bavi se time pola godine, i onda meni je najdraži koktel old fashion. Stvarno. <laughs> to ti je stvarno... Daj, stari, ja... Misliš da ćeš reći po ono stvari, Martin, ili tako? Pa ne, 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 baš ono, old fashion, Manhattan, Boulevardier... Idemo. Stvari, nije ti to fino, lažeš. Znači, ne, pri, ne priče gluposti. Mm. I onda jedan iskusniji barmen od njih... Prokomentirao njemu je naj, najbolji koktel Kuba Libre, sad se sjetio kad si to rekao. Stari, to ti je i ne, naš ono, to je to, ti to To piješ. Mi je pa da. Ovo popularno je, super je, ali tebi to sigurno ne paše, nemoj lagati. Da, da. Ne, nemoj palo. zato što svi to govore. I žele se dokazati da, da... A to ti je ista stvar, ona ekspanzija kad je krenula sa Gin Ti da. odi sad na Google i upiši Gin Tonik i probaj tamo kroz one filtere, maknut zadnjih 15 godina. Svaki Gin Tonic će biti u ovakvoj čaši par kockica leda i nekakav agrum citrus, nešto, limun ili mm. I onda da, dođe... Tam, da. da, ono kad je u... u najbici krenulo zbog, ono, brutalnog broja gostiju, svega, ono, španjolsko općenito poznata po vinima, pa su imali te kopade, balon, mm. milion čaša, pa eto, bit će možda malo bolje, bit će više slikljivo. Znaš, za društvene mreže i to. Sad dođeš i negdje naručiš gin Tonik, sad, ajde, to već pomalo pada, ali ono, da. brdo začina, brdo svega. To je uvijek prva stvar bila kad sam radio edukacije, kad uđeš sad u bar, naručiš gin tonik i dobiš gore žlicu papra, ono sve, sve u papru. Sad radiš doma gulaš za deset ljudi, ti familije imaš rođenom ili čobanac, hoćeš staviti žlicu papra unutra, ne. nećeš stari, pa kakva je logika da staviš u dva decije Da, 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 ne slažem se, pogotovo ne znam od kuta s paprom, to mi je, chili, chili strings. Zašto? Sljedećih 40 minuta vadim iz zuba one... Da, da, Ne znam. Onda mi staviš, znači, Borovica je jean first forward, to mora biti, mora, mora se iz Borovica, onda mi staviš ono pol kila Borovica na dvrano da. u Pa šteta kad sam baš jučer kupio ovoga paket toga da ne iskoristim. Da, da. Da vide da ovoga susjedi da imam. Ne? E, za kraj jedno predivno pitanje, Ovo, znači imaš svu maštu ovog svijeta, sad ti neko dođe, evo Mario, pare, napravi mi najbolji mogući barikac. Da? Znači, šta bi složio, kak bi to izgledalo ukratko. <laughs> Vratio bi mu lovu. <laughs> <laughs> šta bi složio, pa... Ja bi iskreno napravio da, da imam takvu situaciju, napravio bi ja neki mali bar slash restorančić uz par, uz par jela i išao na neku ono, opuštenu atmosferu, ono dosta je dostao neki tapas i dali nešto u tom to, to, to. nekom smjeru. Ne bi širio tu pretjeranu ponudu, imao bi možda ne znam, desetak koktela, desetak jela i u tom nekom smjeru definitivno bi radio na, na personalu, na, na, na osmjehu, na edukaciji njih svih i ono, probao posložiti tu priču i probao da u principu svaki put kad gost tamo dođe da se voli vratiti, da ono, to se osjeća kod doma. Ne divljanje s cijenama, je nepotrebno, da, ono, da. i za jeftinije stvari se može to napraviti, ono, puno, puno bolje, nego sad ne mora nužno biti, ne znam kakav svjetski brend u koktelu ili u hrani, Absolutno. da bi to bilo fino, ne, bitno je da taj čovjek koji to radi, da zna to pripremiti. Znači, da. keep it To je to. Pa ne, ja sam, ono, ja sam stvarno takav i mislim da je to neki ključ, ali sad opet, Ovisno, ne možeš sad uspoređivati uspoređivati mišljenove restorane, tako je takve neka ona top da. mjesta. Ali za nekakav mainstream, ono, drži se jednostavnosti. I gledaj da je uvijek isto. Slažem se. Uh, Mario, hvala ti. Hvala na, te sad te. ovo nije zadnji put da si na podcastu. Čit ćemo još... Ne, no, <laughs> Zove, zovem. Zove. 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 Zove, zove. zove, zove. uh, hvala ti još jednom, sretnom dalje. Uh, Vama svima hvala što pratite. Like, share, subscribe. Zapratite Mariju na Instagramu i famozni i sjajni antik. Tako je. Da malo pogledate, tamo ćemo šerat naše klipove. Pratite nas i dalje, to je to. Vidimo se. Živjeli. Pozdrav ljudi.